Poštovani gledatelji, dobra večer. Da su djeca najveće bogatstvo i da je njihovo obrazovanje najbolji zalog za budućnost, to svi znamo. No moj večerašnji gost, za razliku od mnogih, tu jednostavnu istinu pokazao i na dijelu. On je najdugovječniji hrvatski srednjoškolski ravnatelj u školi koju djeca obožavaju i u koju vole dolaziti. Čas mi zadovoljstvo emisiju u svom filmu pozdraviti Zlatka Stića ravnatelja prirodoslovne škole Vladimir Prelog u Zagrebu. Dobro večer, dobrodošli u emisiju svom filmu. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, gospodine Stiće, vi ste pravi primjer za onu američku za uspjeh preko noći potrebno je 20 godina. Čini se preko noći ste digli ovu školu na jednu od najprestižnijih u Zagrebu. Je li to tako bilo? Ovo preko noći asocira na Las Vegas. Isključivo možeš doći ovaj, sa sredstvima i bogat ili siromačan. Što se tiče školstva, Zakon iz fizike vrijede, dakle zakon iz fizike kaže da koliko vremena putuje kamen iz doline na brijek i koliko vremena zbrijega u dolinu. Ja sam preuzeo školu da sam morao nositi kamen iz doline na brijek, uh -huh. pa je to i to je trajalo... Dugo moja su djeca poodrasla. Moja, ja nisam imao djecu kad sam postao ravnatelj, sad su to djeca sa 30 godina starosti. <laughs> znači, ravnatelj ste dugi niz godina, 28 godina. Da, 1. rujna 1993. godine na rođenom sam imenovan prvi puta za ravnatelja kemijske geološke tehničke škole. U to doba kad ste vi imenovani, to je bila jedna škola na kraju grada, gotovo na periferi tada, i zapravo nije imala neku reputaciju. E, to je baš nekako bila škola u koju se nerado ljudi upisuju. Danas na jedno mjesto dolazi koliko đaka Dakle, treba reći, što se tiče lokacije škole, mi smo na Trnju i značajno je područje gdje se nalazi škola. To područje se zove kanal. Uh -huh. I mi smo tada bili najviš, najviša zgrada na cijelom kanalu. Ko danas dolazi u Green Gold i okolo, vidi koje su zgrade oko nas narasle u međuvremenu, A što se tiče popularnosti, nismo bili, da, nismo bili u trendu. Kemijska škola je bila uh, popularna do nekih 80. godine, dok je još industrija bila u punoj snazi. Dakle, Zagrebački bazen, to je, ako se sjećamo, Kromos, Ina, na dioki, karbon, uh -huh. fotokemika. To su bile ogromne firme koje su trebale puno kemičara. Danas međutu... više ne postoje te firme. Ne, postoji to dio strašno. kromosa To je jedna druga priča, ali to je zbiljaj. Ne, ne, ljudi se ne sjećaju, ovaj, vjerojatno fotokemike. Uh -huh. To je jedan period života. Kemikalije. I sam... e, slika, razvijanje fotografija, uh -huh. to je dole u Hondlove ulici. Sad mislim, tamo jedan popularan lokal, ako se ne varam. I ja sam čak praksu tamo obavljao kao učenik uh -huh. škole. Bilo 79. godine. I u Sve većim otvaranje granica Jugoslavije za uvoz novih kemikalija, proizvoda, kemijske industrije, kemijska industrija je polako tonula. Samim tim je pao interes učenika za upis, dobrih učenika, i škola se počela popunjavati sa učenicima koji se tamo upisali, jer eto, ima mm -hmm. slobodnih mjesta. Mm -hmm. Međutim, to je, danas to nije tako. Danas je malo obrnuta situacija. Aha. Mi smo zadnje, prošle godine, na elektronskim prijavama imali 1280 prijava na 240 mjesta upisnih. Mm -hmm. Na to je ipak... Znači to je na jedno mjesto. Šest, učenik, Šest učenika. Da. Taj kriterij pet nula je onako pomalo mislim imponira je s jedne strane i zastrašujući e, zapravo e, da, koliko je, koliko je u stvari djece onda ako su sva četiri razda pet nula. Postoje li onda kriteriji, Jer su svi stvarno odlikaši. Ma, jasno, Recimo i... u neka druga vremena meni se čini da nismo baš bili svi tako odlikaši. Ne, ne, uvijek je postala krivulja. Znalo se koliko u razdu od 30 učenika je bilo 3-4 odlična, 5-6 vrlo dobrih, 15 dobrih, 4-5 dovoljnih i 2-3 negativna. Jer se sad A, događa ta hiperinflacija možda? Pa je, sigurno. Dođe li ali... do, do razlike sad u srednjoj školi? Naravno da dođe. Vi Pazite, mi smo kao škola, ja sam još negdje prije 15 godina ja uveo inicijalne testove. Uh -huh. Dakle, nastavnik srednje škole dobiva učenike iz različitih osnovnih škola. I mi ne znamo s kojim preznanjem oni dolaze. Mi moramo provjeriti kako startat sa gradivom u prvom srednje. I uveli smo inicijalne testove, To je sad uvela i država kasnije nakon nas. I onda dobijete učenike s 5.0 i on reši iz fizike od 50 test bodova, dobije 5 bodova. Dakle, uh -huh. ta ocjena iz osnovne škole je škripava. Uh -huh. I zato je prijemni dobro došao. Međutim, ovdje treba dvije stvari reći. Ne možemo kriviti samo nastavnike u osnovnim školama. Moram stati malo iza njih. Promjenama zakona o školstvu roditelji su dobili takva prava kakva ne po, nisu nikad postojala. Dakle, nije problem sa roditeljem koji razumije obrazovanje, koji razumije e, odnos učenika prema nastavniku, nastavnika prema učeniku. Međutim, problem je sa roditeljem koji je možda stekao neki kapital i smatra njegovo djete najbolje u razdu i mora upisati što god želi. I dolazi do pritisaka. U osnovnim školama ima strahoviti pretnji roditelja. To se probija u javnost, ali sporo se probija u javnost. I onda nastavnici koji su nezaštićeni, šta, koji imaju način, kako postupiti? Daju pet. Da, to je tužna priča, ali to je istinta priča. Mislim ja vodim utjecanje skeme za grad Zagreb osnovne i Srednje škole i dobijem svake informacije iz osnovnih škola. Uh -huh. I djeca su mi išla u osnovnu školu, sad sećam moja su djeca bili odlični učenici pa sam gledao sa strane što se dešava. I druga stvar, ova korona zadnje dvapet godine. Uh -huh. Dakle nastava na deljinu, učenici fale, nema ih, ima ih pisana provjera online, pa pisana uživo. Pa Teško kako je. to provjeravati, šta je prepisano? Šta I onda što... je lakše dati ocjenu. Uh -huh. I zato. Uh, o, po meni je, prijemni ispiti su dobro rješenje, međutim oni će zahvatiti samo mali broj škola u Hrvatskoj, zato što e, u pravilniku piše možete provoditi, a ne morate provoditi. Mm -hmm. I neće naravno provoditi škola koja jedva skupi učenike za upis. Jasno. Provodi zagrebačke četiri srednje škole sada, učit će, pe, čini mi se da je peta gimnazija Zagrebačka povodnila za aktiv i to je to. Mm -hmm. Škole u manjim mjestima nemaju dovoljno učenika. Da, da, neće da. Ne su sretni da se bilo ko upiše. Međutim, je li taj kriterij 5.0 zapravo o, jedini? recimo tu je bio u emisiji gost mate rimac danas čovjek kojega cijeli svijet prepoznaje kao genijalca inovatora koji sad radi kampus zapošljava mlade ljude on je bio recimo relativno slabiji učenik ali je bio genijalan i izvrstan iz predmeta poput tehničkog imao je svog profesora koji ga je podržavao na, na, u ovim tehničkim predmetima a zapravo neke druge predmete imao loše mislim lošije ocjene po tom kriteriju on nikad ne bi mogao se upisati u neku prestižnu školu Dakle, ja sam iz kemijske škole tadašnju pisao PMF bez problema, studij kemije. Bili su pedagoški obrazovni centri, ja sam bio u petoj gimnaziji, pa sam zbog budućnosti znao sam studirati kemiju, pošto ako si završio pedagoški centar, nisi imao zanimanje, moraš završiti studij. I pobjegao sam. Ono što je problem Hrvatske, to, ali to svi govore, ali rješenja se ne, ne naziru ili početak postoji, ali to je strukovne škole. Strukovne škole drže gospodarstvo strukovne škole moraju e, imati poziciju posebnu i učenici kad završavaju te škole, jer on ništa nije lošiji od učenika gimnazije. Ja, Dalo bi se dokazati da su neki programi za strojarskog tehničara, računalno tehničara, kemijskoj tehničara teži nego opća gimnazija. To je, to je lako dokazati po predmetima koje imate. Međutim, kako je gospodarstvo u Hrvatskoj zaplesalo, kako su čudni poduzetnici se pojavili koji nisu plaći, isplaćivali radnicima, vozili su BMW-e. Dogodilo se to da je počelo biti fama gimnazija, gimnazija, gimnazija. Zašto gimnazija? Gimnazija je ok, ali to vozi jedan put. Strukovna škola, mater imac je bio strukovna škola, koliko se sjećam, samo ne znam, mm -hmm. Zagreb ili u Samobor. U Samoboru. U Samoboru. I strukovna škola učenike, fantastični učenike ima. Moji kemijski tehničari upisuju u uredno fakultete koje žele. Računni tehničar iz Ruđera Boškovića, strujarski tehničari iz Tesle. Upisuju dobre škole. Mm -hmm. Dakle, tu treba dati dobre profesore, tu dolazimo opet do profesora, tu su inženjeri u pitanju, koji inženjer je to tehnike strojarstva ili kemije će raditi za plaću 5,5 tisuća kuna? Neće. Dakle, sve inovacije u školstvu koje mi radimo, digitaliziramo, zgrade gradimo, velebne škola, zaboravljamo. Do 18 godina nastavni treba dobar učiti, profesor biti. Odgojno obrazovna ustanova, Bez dobrih nastavnika nema škole. Žali Bože kompjutera, pametnih ploča, CNC strojeva. Bez nastavnika nema škole. I to je problem upravo u ovoj, u ovoj situaciji strukovnih škola. Uh -huh. Dobri inženjeri, dobri stručnjaci moraju biti tamo i dobro će do, izaći van i omogućiti mi njima nastavak studija, ako žele. A kako, međutim, dobiti nastavnike dobro motivirane sa primanjima kakva su danas i sa statusom koji oni danas imaju? Treba mijenjati sustav. Treba mijenjati sustav. E, ja sam godinama govorio da ćemo doći do toga i bilo je jasno da će u ulaskom u EU Europsku uniju mijenjati se tržište rada, da će i mladi ljudi odlaziti van, da će poskupljivati određene stvari i ljudi žive od novca, od plaće, ne mogu živjeti od nečeg drugoga. I nije, nije u redu da pojedine društvene državne tvrtke, županije, općine kod protiv kojih sam ja generalno ovog broja koji mi imamo, i da čovjek u Županiji koji lupa žigo ima 9000 kuna plaću, a da profesor matematike i informatike kad dođe raditi u srednjoj školi ima 5700 kuna plaću to po startu nije u redu i to ne može opstati tako. Mi sad nemamo nastavnike. S druge strane, stvar, svaka županija je htjela srednje škole. Svaka općina gradić je htjela srednje škole. I mi smo ih sagradili. Mi imamo puno, mi mislim da 150 škola srednjih više nego za vrijeme Jugoslavije u Hrvatskoj. Kako je to moguće, imamo isto vremeno manje stanovnika i... I manje djece u školama. I manje djece. I sad imamo razrede po sedam učenika kojima prede 12 profesora. Ja sam se šalio da bi se Japanac ili Njemac ubio kad bi to vidio u svojoj državi, jer to nije, to nije isplativo. I sad, da vi napravite mrežu škola i programa, broj razreda minimalno 20 učenika. Slovenija je za srednje škole napravila da srednja škola može imati minimalno 550 učenika. Logično, jer tad se isplati kuhinja u školi, isplati se sportska dvorana i isplati se skupa oprema. Samim tim se smanjilo brojem radnih mjesta u školama. I mislim da iz postojeg izdvajanja iz GDP-a bi plaćao porasle 25%. Mm -hmm. Mada ja zagovaram da od ovog trenutka početna plaća u školstvu sa svim obavezama koje trebaju biti, mora biti 8000 kuna. Ali i obaveze nastavnika. Dakle, mi moramo dobiti dobre ljude, dobre studente na, na fakultetima da rade u školama i dobre nastavnike. Mi smo u školi postavili interaktivne ploče u sve učionice, projektore, ozvučenje, PC-e, imaju laptope. A školu čini nastavni kadar i tehničko osoblje. Ravnatelj je kormilar. Da. Ja kormilarim i pomažem. moje da nađem sredstva da ljudi ne nose fotokopirni papir od kuće, da ne nabavljaju tonere, da kad se pokvari printer, da ne staviš najpicu u ha, kad će biti sposoban, ne znamo. Dakle, ja to moram osigurati ljudima. I red u školi, naravno. Ja sam učenike, kako je ravnatelj poznaje svoje učenike? Ja ne predajem. Ja svako jutro stojim na vratima ulazu i pozdravljam. Pozdravljam, to je jedna priča. Radili smo anketu prije deset godina. Smo počeli raditi ankete da imamo kako nas doživljavaju roditelji kako učenici. Boris Jokić me vodio tu anketu mm -hmm. i u institutu Idiju jedna od prigovora meni je bilo od učenika zašto ravnatelj ne odzdravi kada ga mi pozdravljamo, samo trči po školi. Uh -huh. Ako je to njima bitno, sad ravnatelj stoji na ulazu, hoda sporo i 200 puta ujutro kažem dobro jutro. Ah, je to njima čast. važno. Svaka čast. To je najmanja stvar koju ja mogu učiniti. Evo ga. E, i zato ste 28 godina ravnatelj zato je škola uh, tu di je. Uh, predlažem uh, da se osvrnemo na vaš CV, da vidimo iako ste 28 godina praktički karijera vezana, ali interesantno je sve drugo što vas još zanima, pa ćemo nastaviti razgovor. Znam da voli glazbu, znam da voli plesati, znam da je jako društven, znam da je organizirao mnoga putovanja i za profesore svoje škole, ali i za ravnatelje. On jako puno vremena što svog radnog, što slobodnog vremena provodi s učenicima. On će ih i dočekati ujutro u 7.45 pred školom, a puno puta će ih ispratiti u 19.15 iz škole, kao i u ostalom nas profesore. To je recimo vrijeme uloženo u učenike i nikad se ne može zaboraviti. Ja mislim da ga baš gledaju onako kako bi željeli da gledaju osobu od autoriteta. S jedne strane imaju puno povjerenja u njega, a s druge strane kad on kaže dosta, onda je dosta. Kod njega u školi, on je pred puno, puno godina u svojoj školi uspio smanjiti štetu koju bi učenici činili. Tako da je nezamislivo uopće da neko dijete... Pa sad to već nije ni u drugim školama, ali pred svojih 25 godina je bilo dosta štete po školama što bi djeca napravila. He, on je to uspio, na primjer, smanjiti na minimum. Upravo zbog tog svog stava da, da je ravnatelj čovjek kojem se može uvijek u svako doba obratiti, učenici ga i vole. Dakle, kod njega su vrata uvijek širom otvorena, pa mi možemo ući s problemom bez kucanja praktički, a isto tako mogu i učenici. Dakle, mogu mu se obratiti i na hodniku, i u razredu, i u njegove, njegove kancelarije. Nema, nema granice da, da je nešto neostvarivo što se tiče njihovih zahtjeva, pitanja i, i tako dalje. Dakle, u svakom momentu je dostupan. Ja bih recimo voljela kad bi ravnatelji koji imaju tako puno iskustva i tako jednu dobru viziju školstva mogli više participirati u donošenju pravilnika i, i zakona koji se tiču školstva. Jer kad je tako jedan pravilnik napravljen na temelju iskustva i prakt, prakse, ono s čim se mi susrećemo, što proživljavamo, onda je on dugotrajan. Ja mislim da je Stić sudjelovao na izradi pravilnika o normi rada nastavnika koji se nije mijenjao sigurno 20 godina, za razliku od mnogih drugih zakona koji se mijenjaju prečesto. Toliko često da ne možemo ni pratiti to <Connecticut> sve promijem. Sad svačamo zašto nisi volio Kevinu. <laughs> <laughs> Pozdrav! Gospodine Stičevo, nevjerojatno ovaj... E... 28 godina ravnatelj. Evo i sad je u tijeku natječaj za ravnatelja, pa ste se opet javili. Evo, nadamo se da ćete kao tako entuzijastičan i vrijedan ravnatelj ponovo i dobiti. E, dakle, na jednom mjestu, je li to zapravo taj recept da vas puste, da ljude koji znaju radit, politika, lokalna vlast, pusti da rade svoj posao i da onda se može napravi razlika ako je čovjek predan? Pa to je tema svih ovih godina kad je Hrvatska, kako bi se trebaju ravnatelj, birati ravnatelji srednjih škola, od školstva, dakle i osnovnih i srednjih i na koje mandate, da li na mandate, da li na dva mandata, da li na više. Ja sam bio predsjednik udruge ravnatelja grada Zagreba srednjih škola i bio sam na čelu Hrvatske udruge ravnatelja i volio sam putovati po školama po Europi jer uvijek je lijepo otići u školstvo, školstvo neke druge države koje je razvijenije razvijeno i nešto prepisati. Dakle, kad moraš sve sam izmišljati je teško. Međutim, kad možeš si pomoći sa susjedom i načinom funkcioniranja, onda je to zgodno. I dopao me se, recimo, sistem Irske. Bio sam u Irskoj školi tisuće četiri godine. talijani slično bira, bio sam u regulaciju. Dakle, prvo se ljudi javljaju da bi bili ravnatelji. I onda se testiraju. I psihološki, i znanstveno, i sve moguće varijante. I onda dobiš licencu da si ravnatelj. Ideš u bazen, ne kažeš želim biti ove škole. Uh -huh. Nego oni kažu vi ćete na ovu školu i to nije loše s jedne strane. I onda imate mandat trajni, ali što znači trajni mandat? Trajni da svake godine, na kraju godine ide izvješće i tvoje i vanjskih revizora, revizora koji kažu da čovjek dobro vodi i može dalje. I imate ravnatelji koji su vani po trideset godina. Što znači reizbor? Reizbor kod nas je mijenja, Odlučivo je ministar, sad biraju zbornice i dio glasova osnivača zbornica da li bira izbor radnih ljudi možda je dobro možda nije vi imate dva mandata dok vam se čuva radno mjesto li, ja sam na određeno zaposlen svi ovih godina zadnjih mada uh -huh. sam bio na neodređeno zaposlen kao profesor kemije da li ćete vi mlađi ljudi kažu sad ako kaznim nekoga ako prigovaram ako vičem da kasne ne budu me izabrali uh -huh. dakle nigdje baš u nekom gospodarstvu se ne biraju djelatnici svog šefa to su, se način, to su relikti socijalizma, rekli bi Bojim to. Bojim se da da. <laughs> ja ne bih rekao da, da nije važno mišljenje kolektiva za neke vaše karakteristike da. kao vod, voditelja sustava. Ali baš za to, i meni su ljudi prigovarali, ja vjerojatno 96. 2000. tisuće kad se birao ravnatelj ne bih prošao da su tada bir, da su birali glasovi škole uh -huh. jer sam zatvorio vrata kašnjenje nastava, odnosi sa djecom puno stvari napao sam puno stvari koje nisu valjale i prigovarali su mi. Jako i bilo je bilo protiv mene ljudi, međutim, bilo se s druge instancije, ja sam prolazio. Kasnije uh -huh. se bilo, pa sam već prolazio kad se bilo da sam napravio dobra dijela. Uh -huh. Dakle, ipak je, mislim da je bolje da, e, izabrati ljude temeljem i životopisa i sposobnosti, jer to što ste vi dobar profesor nekog predmeta ne znači da ćete biti dobar ravnatelj. Ravnatelj mora imati sposobnosti i financijske, i organizacijske, i strpljivosti, i punog radnog vremena. Ja sam bio u školi po 14 sati. Ja sam sad u školi po 12 sati nekada. Jer ne možete proći sve u četiri sata. Ne ide. Uh -huh. Ja imam 11.000 kvadrata zatvorenog prostora. 11.000 kvadrata vanjskog prostora. Vi morate znati šta je u kojoj prostoriji. Vi morate znati da ako nešto negdje ne funkcionira. Tako da izbor trenutno što po meni nije dobar. Uh -huh. Ide na promjene neke, ali mislim da to neće rezultirati dobrim. I nažalost još jedna stvar se dešava. Na natječajima zadnjih godina sve manje kandidata. Ljudi ne žele biti više ravnatelji. Šta mislite, šta je razlog? Pa razlog je što ste izloženi svim mogućim napadima od svih institucija. Dakle, e, provodite stvari s kojima se nekad ne slažete ili vam je neko naredio od ozgo. Drugo, moraš uvesti disciplinu u kolektivu. Doživljavaš otpor kolektiva. Ti si protiv. Roditelji postoji problem djelomično. Plaće nisu adekvatne. I onda ljudi kažu, što meni to treba? bolje biti nastavnik, pa doći do profesora-savjetnika, pa je plaća dva soma manja, ali sistem funkcionira. Uh -huh. I to treba do... preuzeti odgovornost. Pa vi morate donesti odluke. Vi nemate vremena reći donesti odluku za mjesec dana. Vi morate nekad sad donesti odluku. Posebno ako su neki incidenti u školi, ako je razbijeno nešto, ako nema opreme. Vi morate se znat snaći. Mm. Vi morate dovući. Ja sam puno donacija doveo. I ti projekti nisu došli iz malog prsta. Promišljanje, pisanje. Moj zadnji projekt je energetska obnova. Samo ću završiti kao ravnatelj. Dakle, grad Zarjev je prije pet godina radio popis škola za energetsku obnovu. I čudno li čuda, prelog se nije pojavio. Ja sam to saznao drugi dan. Išao sam u gradski ured rekao sam zašto nas nema? Imam prozore četiri godine imam zidove kroz koji vjetar prolazi niste na redu i onda pitam mogu li ja sam pisati projekt zašto, fondu za zaštitu pa ako prođem išta projekt može potpisali smo ugovor i mi smo prošli mm -hmm. Naš sam agenciju jednu najbolju koja nije iz zagreba koja mi je vodila projekt i prošli smo i čak smo uspjeli na kraju izboriti grad zagreb se financira projekti 50% posto iz europe 50% posto iz grada mm -hmm. međutim naš 75% posto iz europe dvadeset posto iz sam smo se naći jednu rupu u ministarstvu regionalnog razvitke dobili smo još dvadeset posto Sjajno, Eto, svaka čast. Međutim, nije to prvi novac koji ste vi dobili iz Europske unije. Dakle, mi se godinama u Hrvatskoj mučimo sa kurikularnom reformom, razlozi za, protiv, kakva je, dobra nije i još nismo sigurni je li se to implementiralo. Vi ste unutar svoje škole zapravo napravili svoju vrstu mini kurikularnu reformu. E, uzeli ste novac od Europske unije implementirali, educirali profesore za čak 15 novih kolegija. Kako ste to napravili, čemu se radi? Mislim, to je bilo spektakl u tom času kad se to pojavilo, jer ste bili vrlo ispred svog vremena. Pa bilo je jasno već prije, kad je Hrvatska bila u predpristupnim fondovima, da će trebati se orijentirati malo prema EU i dobivanju sredstava za razvoj samih ustanova, imati hrabro skrenuto to. Mi smo već prije 2011. krenuli u IPA projekte, pa smo razvijali smjer koji smo doveli pet godina prije u školu Kozmečki smjer. Dobili smo jako puno opreme, 200.000 eura, čak smo uzeli školu iz Vukovara za partner da razvijemo i školu u nerazvijenom dijelu Hrvatske. Njima smo pomogli. Onda smo imali par komeniusa malih, to su bili komenius projekti, i onda su krenuli i Erasmusi. I e, programi koji imate su propisani u države i predmeti su propisani u države. Često su stereotipni, često su sukoparni, često su Pone, ponekad i dosad I zastarjeli možda? I zastarjeli. Djeca su ovo zadnjih 15-20 godina već koja su dobivala o, za rođendan, peti rođendan, mobitele, laptope, internet. Dakle, oni imaju jedan prozor u, u život i sad ti ima ovdje govoriš ne nije tako. Kako nije tako ako on vidi da je tako. I okupio sam tim, dakle tu je opet se vraćam na moje kolege koji su bili u timu, da 24 kolega smo okupili u tim iz matematike, fizike, kemije, biologije, informatike i zemljopisa jer krenuli smo razmišljati da napravimo projekt ne samo da mi putujemo negdje pa vidimo to školstvo pa se vratimo i pišemo izvješća, nego da stvorimo nešto vratno. I upravo su to kurikulumi koje smo radili. Uzeli smo za partnera školu, gimnaziju Andrija Mohorovčića iz Rijeke, da njih malo opremimo, da imamo partnera, to su bodovi dodatni. I onda je bio cilj kako dobiti najviše moguće love, iz, a najviše mogući fond je bio 2,5 milijuna kuna, kom nam mogu biti partneri za rad. I tad sam ja gledao i bilo je potpuno jasno tko pliva i PMF Zagrebački. Uh -huh. I bilo je pregovori sa njima, oni su tražili prvo naš plan šta mi želimo. Pliva je već bila u stranom vlasništvu. Dakle, ne možete dobiti tek tako suglasnost direktora. I kad smo mi pokazali, oni su rekli da može, dapače može, tim će Tu su vidjeli potencijal za svoje buduće zaposlenike, Kemičare koji će proširiti svoje vidike. Onda smo išli na PMF, PMF je fakultet, velik fakultet, koji ima svoje odjele, poslovno matematiku, fiziku, kemiju, biologiju, zemljopis, geologiju i stajali smo od svakoga dobiti suglasnost. Dobili smo, ali smo njima ponudili da njihovi profesori budu predavači našima kod edukacije za ovu provedbu i to je prošlo. I mi smo stvarno, 2,5 milijuna je bio maksimum, mi smo dobili 2 milijuna 498 tisuća i kuna. Da, da, da. To je maksimum. dio je par kuna nestalo. <laughs> to je tako obračun bio vjerojatno. I onda smo ovaj, išli na edukacije, po cijeloj Europi su moji profesori povoljili na edukacije, kako bismo napisali te kurikulume. Evo, predavno e, da se čujem nalazi... koji su to kurikulum evo, to, je, ja to su neki novi par... predmeti koji ste vi doveli u školu. Da, e. evo, kemija hrane ovdje, kritičko razmišljanje o znanosti, nutricionizam, kemija okoliša, dakle ekologija, e, bionika, robotika, bionika, roboti, geoinformatika zatim ovaj, ono što je kritičko razmišljanje u znanosti, nutricionizam, odabrana poglavlja kemije, programiranje, statistika, 9. to je recimo zgodno kako se može učiti o klađenjima, o kladionicama, drugačiji pristup matematici, uh -huh. tehnička grafika, vjerojatnost, to je klađenje zapravo, web dizajn, evo. E to 15... su sve... Dakle, apsolutno aktualne teme, ekologija, nutricionizam, web dizajn, programiranje... Kritičko razmišljanje u znanosti, to se knjisi prijavljuju strašno na to. to. A za to opet morate imati kvalitete profesore. Uh -huh. Sam program, sama knjiga, sam kurikulum je nešto što neko mora uzeti u ruke. Sjesti s djecom. Dakle, ovdje se radi timski rad, grupni rad, i digitalna tehnologija se koristi, oni preko Zuma nekad imaju na večer konzultacije profesori sa učenicima i to, je, to nam je stvarno i dalo na popularnosti, ali i dalo je klinicima malo drugačiji uvid u STEM područje koje mi razvijamo u našoj školi. Zanimljivo je da vaša škola ima svog DJ-a za vrijeme odmora, svoje ste imali zološki vrt, botanički vrt, ali recimo interesantno je da imate i kozmetički salon jer vi ste strukovna, kozmetička škola, imate gimnaziju sportsku pa imate dvojezičnu gimnaziju sve je pod vašom kapom imali smo tri programa kemijska pa smo doveli kozmečki smjer jedna škola ga je odbila opisati, i ja sam to dočekao ko sunce brzo donacije ljudi tada nisu shvaćali da kozmetika ide kao informatika tamo gdje ima sredstava razvijenim zemljama ona osoba koja ide u kozmečki salon drži do sebe mada tada još kod nas u Hrana... pa, anti-aging, to je najjača industrija na svijetu mada tada još kod nas kada je muškarac išao u salon imao je malo čuda nadimak. Uh -huh. Ne bih sad o, uh -huh. o tome, ali bilo je jasno da uh, industrija se razvila paralelno sa farmaceutskom, proizvodnja tih krema, uh -huh. preparata. Pa to su strašna sredstva. Ja zna. sam svoje profesore i učenike vodio na sajan kozmetiku u Paris. Uh -huh. Meni je bilo malo sram. Ja sam za čoška pitao šta je ovo, šta je ovo, šta je ovo. I ja nisam kužio o čemu se radi. Uh -huh. A Tako danas smo... imate u školi kozmetički salon? Dva za javnost. E ne sad u trenutno što imamo korone, nemamo za javnost ništa, aha. jer smo dobili još jednu školu zbog potresa pod krov. Aha, Mi smo aha. sad dve škole pod našim krovom. Aha. Čekamo da kolege izađu da se njima škola ob obnovi, onda se vraćamo natrag. Onda će biti za javnost i onda, onda će na primjer ja mogu naručiti na da, kozmetički po nižoj cijeni, naše učenice su na praksi. Uh -huh. To je četrogodišnji smjer kozmetike. Sjajno. Ja sam bio protivnik država je uvela trogodišnji smjer prije 10-12 godina, ja to nisam razumio zašto trogodišnji. Zato što se toliko industrija ta razvija, toliko se instrumenti razvijaju, toliko preparati, za tri godine se to ne može završiti. Kako ćete vi u spa centar u hotelu sa pet zvjezdica zaposliti ko ne zna jezik, ko ne zna anatomiju, dermatologiju, ko ne zna preparati, kozmetologiju? Kako ćete ga zaposliti? Dakle, uh -huh. krivo razmišljanje. Onda smo pisali ekološkog tehničara 1998. godine. U partnerstvu sa dr. Vlad institutom iz Študgarda našli smo jednu školu kada je to već imala. Uh -huh. To sam otkrio preko nekog profesora koji je radio vani. Išli smo kod njih, mi smo vidjeli šta oni rade. Ja sam računao da će u Hrvatsku doći brzo, brzo zakoni koji važe u, u razvijenom dijelu Evrope. Ekologija, zaštita, okoliš, zaštita, zaštita okoliša. Zaštita. okoliša da. Jer oni su još imali tada da tvrtke koje proizvode neke proizvode, bilo kakve, i prehrambene i kemijske, imaju nus proizvode. I štete okolišu moraju imati ljude koji su zaduženi u prostoru koji zbrinjavaju. To kod nas nije zaživjelo jako brzo. To je tek kod nas počelo zadnji godin zaživjelo. Mi smo stvorili no, ekološko tehničar Smo stvorili program i oba, oba smo počeli dobro upisi. Smanili smo kemiju. Onda smo tri kemijska programa srušili i napravili jedan. Uh -huh. Kemijski tehničar, Već 2001. godine koji je već imao izbornu nastavu, module što je Boris Jokić tijelo voditi reformom prije pet godina pa nije uspio. Uh -huh. Mi smo već tada napravili taj program. I još danas je živi program sve četiri godine je strani jezik dali smo mogućnost drugog stranog jezika sve četiri godine informatiku dvije tisuće jedan godine uh -huh. i taj živi život e, ta svi šta. ti koji se upisuju te programe odlikaši ne za kemijske tehničar skoro jesu ti ekologije malo slabiji ali kemijski tehničari da i oni uh -huh. idu svi na studij mada mi je žao zadnji mas žao e, nizozemska i danska su ostali naše kemijske tehničare i uzmu nam po sedam osam kad završe Ljudi iz vaše škole odlaze u Nizozemsku i Dansku. Da, to već imate ljude, podatke. Da, da, svake godine nam uzmu. Zašto? To je, četiri, to je kao Nescafe, četiri u jedan. Zna kemiju, zna informatiku i zna engleski. Sa kulturom evropskom. Dobro. Gotovog za badavo dobiju mladog studenta kemijske tehnologije ili kemije i zaposlenika. U Danci i Nizozemci. Da, da, da. To oni pobiru svake godine. Dakle, mi smo znači uspjeli. vi imate te podatke da ljudi iz vaše škole odlaze u Dansku i... Pa jedna učenica je tamo otišla prije devet godina i postala je njihov PR u našoj školi. Dolazi mala i drži predavanje u našoj školi. Naša biša učenica nećete zabraniti da uđe u školu. Jasno, genijalno. I ovi odlaze gore. Ali pogledajte gore. kako su oni proaktivni. A mi ni ne znamo da imamo tu struku. Pa To, to je nevjerojatno. Onda smo 2000. godine, moram reći dalje razvoj, e, išao sam sa gimnazijom, prirostlovnom gimnazijom, jer je Opća gimnazija je jezična, klasična i prirosto matematička. Dakle, s naglaskom na matematiku i fiziku. Šest sati matematike, četiri fizike. Imate puno djece koje obožavaju kemiju i biologiju, koji su vizualni tipovi. Matematiku štuju, ali ju ne ljube. Ja sam ponudio program, mi smo u našoj školi napravili program prirostovne gimnazije. Tadašnji čelni čovjek... Di je zapravo uh, kemija, fizika, biologija, dominantne. Nakon. Imaju vježbe. Uh -huh. Dodatne vježbe imaju. I tim sam htio iskoristiti prostor naše laboratorije, koji su već izgrađeni za kemiju. Sad samo prenamijenite instrumente, imate gotovo. Ne morate investirati. I čelni čovjek zavoda za školstvo nije važno imena, nisu važna, me je ismijao na sastanku kao mladog ravnatelj i rekao je kaj vama pada na pamet, da ćemo vam to odobriti. Nećemo vam to odobriti. Vi rušite gimnajski sustav Republike Hrvatske. Neću ponoviti što sam tada izgovorio. Mm -hmm. Bio sam mladi, malo sam teške riječi izgovorio. Ne bih danas vjerojatno svojim godinama izgovorio, ali bio sam bijesan koris. Mm -hmm. I svak godine sam pokušao, nisu mi dali. Tek dvije četiri godine sam uspio na stol dostaviti tadašnjem novom ministru Primorcu, koji je to počitao i dobio sam odobrenje u 14 dana sa pokretanjem tog smjera. Dobro, ministar Primorac je uvijek bio svjetski orijentiran. Od... I, vid, I to je vidio. Razumijem. Čovjek je to vidio. Mi smo danas uzmio za najuspješnija gimnazija u Hrvatskoj. Naravno da s tem područje i vrijeme u kojem živimo, taj engleski jezik, ne, to je više, ja sam rekao da bi trebalo ga ukinuti kao strani jezik u školstvu Hrvatske, on bi morao biti drugi materijski jezik. Mm -hmm. Imate prvi svoj, drugi je engleski svugdje. U filmu, u sportu, ne možete ga zaobići više. Ne, ne. I onda smo gledali kako bi sad pokrenuli STEM područje na engleskom jeziku. I pisali smo novi projekt. Tu smo dobili manje sredstava, oko 150.000 eura. Isto od EU? unije. Isto od I English Please se zvao projekt. I našli smo školu u Bristolu, tipa naše škole, Cambridge, gdje su profesori naši išli na obuku. Prvi sastanak sa ravnateljicom te škole me je ubio pojam. Moja kolegica, je, ja sam pitao, pa kako je vama vodi školu, pa sredstva? Pa veli, pa uspijemo mi pokriti kraj do kraja. 5 do šest milijuna funti godišnje. A di smo mi od toga? Neću govoriti. To je bez plaća. To je bez plaća. I onda su oni ponudili mojih četiri profesora koji su bili gore na edukaciji, ponudili su im stalni radni odnos u školama da ostanu kod njih. Jer su moji... Našim profesorima, da jer su predavali pred njima na engleskom jeziku, matematiku fiziku, kemiju i biologiju. Jer su vidjeli da oni takve profesore nemaju. Zamisli I sad se vratite na plaću koju moj profesor ima. Da, a kolika je, kolika je budžet u Engleskoj, da. I mi smo se vratili u Hrvatsku, pokrenuli smo to i to su fantastični razredi. Ti klinci su famozni, ta je dvojezična, držimo jedan razred i dalje, držimo red. I tako smo mi stigli do upisa da imate dva kemijska tehničara ili jedan, ovisno, jedan ekološki, dva kozmetička, jedan geološki i šest gimnazijskih. Uh -huh, uh -huh. I to se popunjava prvi dan prvi upisa. Dan. Svi ti smjerovi. Ali svi ti smjerovi imaju taj prijemni inicijal. Ne, samo gimnazija. Samo gimnazija. Ovdje još nismo došli do tih potreba, ovdje još se radi Ali skala. Ali interesantno je, ti svi mladi ljudi su tamo zajedno, unutar iste škole, oni se druže. Pa tad... I onda se i različiti ljudi, različita djeca, različitih interesa na kraju krajeva i ti odlikaši i ti možda manje izvrsni učenici, ali na neki drugi način motivirani. To je isto interesantna sinergija. Pa ja sam htio takvu školu zapravo. mješovitu školu sa svima i mi smo uvijek učimo djecu. Dakle, prvi dan kad se upišu, ja primam sve učenike u dvorani. Ja im govorim u prihvaćanju različitosti, o tome da mi ne toleriramo da veći može kvoca, svo, čvokati manjega, da neko ima lijepe zube, neko manje lijepe, da neko ima lijepu kosu, neko ovakvu kosu. Mi smo svi prelogovci sa istim pravima i obvezama, svi do jednoga. I ako mi neko nasrne na nekoga ja baš nemam osjećaja za ka, one blage kazne, uh -huh. dakle ne možeš mocitiirati zato što ti u nečem drugačiji i bolji ili on nije drugačiji. I to djeca što god to poštuju. Uh -huh. I e, mi kad smo počeli sa školom, dakle moraš školu razvijati svugdje, neugledne prostore učiniti uglednima, sagradi dijelove koji ti manjkaju, urediti to okoliš, taj botanički, pa mali zološki, pa livada, pa crnogorica, pa bilogorica, to sve imamo u škole. Pa sportaše nagovori da nastupaju za školu, pa profesor motivira da ih vode subotama, pa tiskat školske majice, pa prve majice koje smo imali na leđima su bile, jedna je bila my, my School, My Happiness, druga je bila Sweet Home, My School, Sweet Home. Dakle, i to oni nose ponosno. I danas ti tiskao majice i nema ih puno. Uh -huh. Samo zašužni. Onda ozvučenje škole. Pa šta je problem da pod odmorom klinci pjevaju plešu? Pa i mi sad to radimo pod odmorom. Kad ti nije ugodno čuti glasbi plešu? Jedno što je zabranjen, techno, haus i cajke. To ah, A sad znate kad ste učenik drugog razreda popularne techno, škole... Tehno, haus i cajke. <laughs> toga nema. Ali može le cepelin... I te kako puštaju sad uh, glazbu, naravno. I sad, znate, kad ste vi drugi razred srednje škole, popularne i DJ ste školski, a takvih je 15, uh -huh. pa vi ste faca. Aha, samo je 15, samo znači 15. postoji neka kompeticija, Imali smo razgovore može biti. Ko može biti? Paldite, nekog ima više negativnih i neopravdanih, ne može biti. Aha, Jer dobro? ne poštuje sustav škole i ne uči dobro, ne može biti tamo. Aha. A ko, koji još za DJ-a? I da poznaju glazbu, tome, to ja njih pustim. Stariji biraju mlađe, to smo još doveli do toga da će taši biraju prvaše. I oni su odgovorni. I, te, I oni su čisti od, od nas kod izbora. Uh -huh. Djeca se još ne stignu da ne kažem pokvarit, ali život vas mijenja kad puno godina ima. Kad ste mladi, vjerujete u sve, još vas nije zateklo puno stvari. Oni su tu fantastični. I onda prošle godine recimo imamo predsjednika učničkog vijeća. Imamo parlament učničkog vijeća koji mene raketira pitanjima. I ja odgovaram. Ja moram njima dati odgovor da sam provjerio ono što su tražili prošli puta. Ako nešto ne radi učionici, ako je neprimjereno i tako dalje da to riješi. Imamo opake izbore za predsjednika. Sad smo imali neki dan, u petak, je učenik iz drugog razda, učenika trećeg razda. Ali taj učenik iz drugog razda, gimnazijalac, već prošle godine je bio kandidat kao gimnazijalac, ali ga je pobjedio je tehničar štehničar. Uh -huh. Dakle, nema tu koji koji smjer. Oni se bore za školu i ravnopravni su svi. I viš kako se žele kandidirati, kako je drugi put se kandidirao, moraju taj će plan, sigurno bi neki lider. Plan moraju dati i da. predstaviti se svima. 41 glasač je, 41 predstavnik razdaje. I bome, I tajno je glasanje. Moraš ih uvjeriti. I uspjevaju oni to. Ovaj mali, mali je famozan. Ovaj Matija, <laughs> je samo predsjednik, je famozan. Dakle, onda sport... Znači, ne moramo se baza budućnost. Ne. Po vašoj djeci. Pa po na, ja stvarno ne. Ali morate im stvarno ponuditi da oni u školi se bave. Napravili smo kantinu koja je prije bila kafić za profesore i kantina za učenike. Sad sam kafić, kantinu u kino, stvorio ovdje kantinu u dvorskom dijelu. Puno stolova, dvosjeda, trosjeda gdje je djeca. Oni dođu jutro u školu i onda se boje prvaši kad prepisuju zadaće. Vide mene. Ja ne reagiram na to. Pa bolje je da je u školi nego u kafiću. Mm -hmm. Prepisuje zadaću, dakle ipak ju pišu. I onda shvate kod kod stari im kažu, pa stično vam ne gleda, to bitno da ste u školi, da ne vićete i ne radite ne, nered. Ako piše zadaću, nema veze, njega to ne smeta. I sad oni ponosno pozdravljaju, ujutro pišu <laughs> zadaću. Dakle, oni moraju se kao doma osjećati. Čak nam prijavljuju štete, ako neko neka ne pravi. Mm -hmm. Dakle, imaju svi svoje ormariće, to smo profesor roditeljima donacije složili za ormariće. dok ima svoj ormariće. Imaju sport, posebno u školi, termine. Nisu svi vrhunski sportaši. Pa zašto ne bi igrao košak i one koji nije vrhunski u tome? a ima škola dvoranu. Da. I zašto ne bi to besplatno radio? I to smo im ponudili. Knjižnicu. Imali smo knjižnicu 32 kvadrata. To ja nisam mogao shvatiti. tisuća učenika dva kvadrata u knjižnica. Gdje sa graj knjižnicu? I onda sam shvatio jednu drugu stvar. Imali smo ravne krove na zgradama. Svake četiri godine je bila sanacija ravnog krova. I onda sam zatražio sam računovodstva koliko je do mog imenovanja potrošeno novca na sanaciju ravnih krova. Strašni novci. Denominaciju dinara smo napravili u kune i došao sam do podatka. Htio sam kaca graditi, cijeli kaca kosim krovom. I mi smo izgradili 850 kvadrata, jedan kat na jednu zgradu, s kosim krovom i drugog kosim krov Dobili smo knjižicu od 400 kvadrata. Sa prekrasnim fondom knjiga, sa time još navikom da nabavljamo beletristiku po izboru učenika. Uh -huh. Oni na engleskom, jeziku, hrvatskom, ne možete baš natjerati da sve krleže pročitaju. Ne ide to sa, sa 15-16 godina. Uh -huh. Ali šta je važno? Da čitaju. Da čitaju. I oni sačitaju. Za kasnina je 50 lipa po danu ko ne vrati na vrijeme, plaća. I to se ne smije potrošiti u drugi fond, osim u nabavu nove beletristike. Dobro, da. 30 mjesta za čitanje, se... računala. Da, da, da. Knjižnica je prekrasno, Oni vole gore boraviti, čitati, dogovarati se, sve zajedno. Dakle, stvorili ste još jedan prostor gdje se oni ugodno osjećaju. Vi imate i svoje sportske ekipe. Pa mi imamo školski klub Labos, kao i školski list Labos. To smo formirali negdje pet godine. Znate, mi imamo super dvoranu koja je građana 1987. godine za univerzijadu. I meni je bilo, kad sam postao ravnatelj, čudno da nam ekipe ne prolaze u prvim kolima, da ne dođu na utakmice, pa sam to pokrenuo. Kako sam sam igrao nogomet, pa sam preuzeo vođenje školske muške nogomete momča, i ubrzo sam formirao i žensku nogometu momča. I bio prvak grada, drugi u državi, ali sam i motivirao kolege. Sa ženama? Surama sam drugi bio, mm -hmm. s dečkima prvi. A trener, nikom ne bi bio da bude trener muške ekipe koji nije vodio žensku ekipu. Kako nekom reći da radi ovako, on radi suprotno, samo ženske sportaši mogu. To je jedan specifičan način kako se vodi ali da se to zgodno, zgodno je to voditi. Ja sam i pokrenuo natjecanje u srednjim školama grada Zagreba u ženskom nogometu. Toga nije bilo do dvije tisuće jedanaest svaka čast pa smo formirali sportsku ekipu mušku pa košarka pa odbeka pa termine u dvorani posebne navečer pa profesore koji to žele voditi znaju voditi i sad spadamo među po meni četiri najbolje škole u sportu u gradu zagrebu u svim sportovima Dakle, mi smo recimo sad, kad je korona, nijedna nije se dogodila da nam omčar nije došla na tim, na utakmicu. Uh -huh. Dugo je nogomet bio u sesvetama, imamo školski kombi, ja sam svaku subotu ujutro 8 sati trpao moje dečke u kombi i ja vozio kombi do sesveta. Uh -huh. Kad oni vide da je vama stalo, onda je i njima stalo. Kad je taj logo škole važan, kad je prelog postao prelog, oni vole se natjecati. I doće u doma na trening popodne, navečer, To su mladi ljudi kojima treba pružiti. Mi smo vanastavne aktivnosti malo ukinuli u Hrvatskoj. Prije je bilo puno tih sporta koji su bili besplatni. Sad se sve plaća, ali ne mogu svi sve plaćati. Ima roditelja koji ne mogu baš priuštiti djetetu dva, tri sporta. Uh -huh. A škola to može pružiti. Tako je, tako je. To... I to im pružate. Zato sam ja tužan što mi nismo još već u jednoj smjeni. Mi smo roditelje prebacili u kapitalizam, rade od 9 do 16 do 17, a djeca su i dalje u školi od 8 do 1. Zašto škola nije od 9 do 16 do 15 i zašto srednja škola nema kuhinje? Ako saborski zastupnik dobije ručak za 20 kuna, uz plaću od 22.000 kuna, pa zašto ovo djete mora jesti sendviće Zašto oni nemaju kuhinju u školi? Da, to I zašto treba nismo u je celodnevnoj nastavi, veća plaća, bilo bi super. I sport bi bio, i manje bi instrukcija trebalo učenicima, sve bi se zakulturalo Da. Samo treba neko ko je vizionar, koji to razumije. Jer su vas ikad političari zvali, pitali za savjet. Evo, vi ste na dijelu pokazali ono što bi oni trebali napraviti na razini Hrvatske pa mislim da sam četiri ili pet puta odbio funkcije ali odbio sam zato što me se htjelo staviti u sustav i da funkcioniram kao dio tokeć već sustava što meni teško ide ja bih volio stupnjeve slobode za koji ja odgovaram mm -hmm. da provodim a biti negdje ravnatelj državne agencije pomoćnik ministra sa opet sa protokolom koji je uhodan, ne, ljepše mi je u školi. Ljepše mi je puno u školi i ovaj dio provodiš i vidiš u djecu kad vas pitaju. Ja, moja su vrata stalno otvorena u kancelariji, ja nemam zatvorena vrata. Meni djeca dođu u nak, nak, ravnatelj, ovo me muči, to me muči. Pitaj. Zbog djece smo mi tamo. Kolege dođu, dakle, nemam, ono, čuo sam da neki imaju, da se mora kolega najaviti za razgovor drugi dan. To nije moguće. Ako neko moje kolegici i kolegi nešto hitno treba, pa doći odmah kod mene. Ja ću to pokušati odmah rješavati. A to bi gore bilo teško. I lijek je jedino, saborska sjednica cijeli tjedan. Ne može ministar sam napraviti. Saborska sjednica. O obrazovanju. obrazovanju. Prvi dan izvješća o stanju, ali realna izvješća. Drugi dan problemi koje moramo riješiti što se tiče kadrovskih, zgrada prostornih i prehrane u školama. Nama Slavonija prestaje proizvojiti hranu jer ne mogu prodati, a mi kuhinjama kupujemo na zelenoj tržnici. Nije primjereno. Treći dan predlozi srijeda predlozi, četvrtak zaključeni predlozi, petak glasanje, sve televizije, sve kamere unutra. I gledat kako ko glasa. I onda provedba. Singapur, Eta. pardon, ću vam samo Singapur, Azijski tigar, je imao reformu mini svaki sedam godina. Zadnje tri godine svaku godinu rade malu promjenu u školstvu. Jer tako se brzo dešavaju promjene u industriji, u digitalizaciju, u tehnologiji, u znanosti, da je već prekasno svaki sedam godina. A mi smo imali ref, kulifornu reformu koja nije bila reforma. To da. nije bila reforma. Reforma bi bila da smanjimo broj predmeta, da izbacimo atavizme iz postojećih predmeta, da pređemo u jednu smjenu, napunimo razrede kako treba, motiviramo nastavnike, dovedemo takve ljude i krenemo puni valo. Evo, sve znate. Pa, otprilike da. Samo da vas još poslušaju. Evo, nadamo se možda i večeras u ovoj emisiji. Da. Ali zapravo puno je, puno je e, toga potrebno da se pogodi i ta kritična masa da se zaista počnu događati takve stvari, ali na nama je da govorimo, pa možda neka, neko i to čuje. Predlažem sad da idemo na malo od ove teške teme, jer ta zaista tema reforme školstva ovaj, je nikad dovoljno ispričana, a nikako da krene. Idemo mi na dvogled da se vratimo malo na lik i dijelo vaše, pa ćemo nastaviti razgovor. Pa ja i Zlatko smo se upoznali faktički od rođenja. Znači u ovom našem lijepom pribiću smo proveli jedno divno djetinstvo. Najviše na našem igralištu NK Pribić. Tu smo se naučili jednoj odgovornosti, tu smo stekli veliki prijatelja i dan danas on puno pomaže tom klubu kako donacijski, tako i u promociji. Upoznao me moj kum i zajednički prijatelj, davnih godina. Mislim da smo kliknuli odmah kroz razgovor. Ima iste interese koji i ja. Ne? Voli putovat. Ubrzo nakon toga smo mi ovaj, na prvo putovanje išli u Slovačku na jednu tekmu. Jel? I tako je počelo. Ne? A tekme smo išli obavezno na reprezentaciju. Ne? Gdje je igrala, tu smo išli. Mislim da smo Evropu ovaj, prošarali. <laughs> Kao prijatelj nezamjenjiv. <laughs> Ma volimo ga jer je uvijek spreman pomoći i dati savjet. Pa je zna dobro velu katat. <laughs> Jednako je voli puno raditi. Evo, to, to mu je zamjerka i to je od jutra do sutra. Rekli bi Zagorci od V do v u školi. Šta je, Bog? Vidimo se na Beli. O, to dolazim odmah, se dižem. <laughs> Kad čujem ime Zlatko, Prvo mi pada na pamet dobar roštilj i bela. Putovanje. Jedna riječ koja ga opisuje? Rad. Ja ću reći dvije riječi za jedan čovjek. Njegova najveća vrlina je voli raditi i studiozno raditi. Ništa ad hoc. Što je maljiv, što je odgovoran i što voli svoj posao. Najveća mana pa predugo vremena ostaje u školi. Najveća mana moga zlatka je ta što nikad nije nikoga opisao preko veze. Aha, dobro je rekao. <laughs> Prati ga glas kao najbolje ravnatelja u Hrvatskoj. Formula koja mi je iskemijao uspjeh svoje škole... je rat i samo rat. Dobar ovdje bi profesor, on ima krasni profesor. Kada bi mogao promijeniti jednu stvar u svim srednjim školama Hrvatske, ja mislim da bi prvo on ukinio dvospinski rat. I da dobe ručak u školi. <laughs> Makar batate. <laughs> Kad ne iđe na prepreku, on jednostavno ide zlom kroz zid. Ne odustaje. Energiju crpi, to se i ja ponekad pitam. Otkud? Na beli i na pivi. Da se ponovo rodi, ali kako voli puno pričat, <laughs> bio bi gotovac mislim da bi bio Zlatko Dalić. Zato je voli našu reprezentaciju nogometnu i voli taj posao, a i razumije se u nogometu. Napustio pusti otok sigurno ne bi išao sam. Mislim da nikad ne bi otišao bez mene. <laughs> Za deset godina vidim ga ovdje u našem pribiću. Na njegovom gruntu kao penzionera. <laughs> I uz Roštilj, i belu i neka uživa u mirovini. Zlatko je u svom filmu. I taj film se bi zvao Škola, sport i glazba. Tri mušketira, on zna zašto. Glumio ga bi Mel Gibson. Glumio bi ga pokojni, ja mislim, i njegov prijatelj Ivo Grgurević. A posljednja rečenica u tom filmu bi bila... Dečki, vidimo se sutra na cugi. Jutro di šeće, dok bregi su spali. Evo, čuli smo vaše prijatelje. Osim što ste predani ravnatelj, entuzijast, zaljubljenik u svoj posao, vi ste i ponosni otac koji je praktički samostalno odgojio dvoje, dvoje djece i oni su već ono ljudi koji su u svojim karijerama. Kako ste sve to uspjeli? Biti 14 sati, kako ste rekli, na poslu, 12 i, i tako dvoje djece dovesti do fakulteta, do doktorata. Pa dobro, kad naučite, ja sam u mladosti puno radio preko servisa stud, omladinskog, studentskog imao sam štand, evo to je javnost sigurno ne zna, na Ekuševcu jedan vremenski period surađivao sam sa gradskim posrednicima, ko se sjeća tih dućana, mm -hmm. posrednika po dućanu. Savladao sam puno stvari jer e, živio sam neko vrijeme u centru Zareba kod tete kad sam se školovao i ja novce koje sam dobio od tate sam potrošio utrak na večer. Još je trebalo za sljedeći utak i petak, trebalo je novce zaraditi. I onda naučiš da moraš raditi, da bi stvorio, moraš biti odgovoran, kreativan na neki način i to sam prenosio svoju djecu. Točno, ja sam e, moja su djeca imala 13, 14-17 godina. Kad sam s djecom sam nastavio dalje, ja i supruga smo se rastili, ali kao prijatelji, dakle bez nikakvih drama. Mate i Petra su morali odmah sa mnom učiti. Svako održava dio stana, dakle nisam imao sredstava da plaćam da mi neko čisti stan, da mi kuha. To smo morali sami. Kao kemičar sam znao kuhati, uh -huh. kao kemičar sam znao peglati. Dakle, na veće peglaš, veš mašina, djeca čiste svako dio stana. one je najosjetljiviji dio stana, čistim ja, to je kupa ona i WC. Na frižideru pišeš šta ko radi od njih taj dan, kuhaš za drugi dan i ideš spavati. U pola jedan sretan si kad vidiš kako njih dvoje zadovoljno spavaju svaku svom krevetu i čekaš drugi dan. Imao sam sreću da su mi djeca dobri učenici bili, baš, baš dobri učenici i ni s tim nisam problema imao. Gurao sam ih na sport, mate baš nije volio sport. Ako sam ja strastven navijač Dinama i reprezentacije, išao sam po utakmicama, moj sinu se, sinu se dogodilo jedanput da pita tata, zašto su na onom trgu svi u kockasnim dresovima? Što je za mene poraz bio totalni. Ja sam gledao njega, Matej, pa kakvo to pitanje postavljaš? On je bio, on je volio crtati stripove, sad je jedan od poznatih crtača stripova u Hrvatskoj, mm -hmm. kao, arhite i kao arhitekta, tog čerka Petra je bila sasvim drugačija. Ona je volila sve ono što cure nisu volile. Cure su igrali sa igračkama, ples i tako dalje. Ona je talentski trenirala. Nakon talijanska boksa, penjanje po stijenama. Biciklom se vozi dvadeset četiri sata. Diplomirala je eksperimentalnu biologiju. Opet sam sretan s te strane bio. Radi u Beću, u laboratoriju za koronu. Evo, dvoje klasni klinaca koji ne slušaju cajke. moram reći što sam sretan. Slušaju prekrasnu glazbu. I ne puše ni jedan. Ajde. Odgovorni su oboje. Ne financiraj mi, ne traži mi ni lipe više. Je sam to je na najbolji dio. <laughs> Prekrasni su Petra prekrasno kuha. Odlično. A vi ste i u hobijima, imate svoj OPG, proizvodite aroniju, što je još sve? Pa ovako, ja sam rođen u jednom prekrasnom selu malom, Pribić, to je podnožje Žumberka, i jednu parcelu, kvadrata sam zasadio aroniju. Ispod kuće smo zasadili voćnjak, održali smo vinograd, ja sam to mislio ovak raditi, i onda smo mi rekli, pa daj OPG otvori, možeš dobiti neki poticaj. Pa sam dobio, ali naravno, dobio sam na jedvite muke 3000 kuna, pa smo na nečem odbili. Ali nema veze. I, evo, prije godinu i pol sam uspio imati berbu od 2300 kg aronije. 1100 litara soka sam napravio, 1000 prodao, sam prodao. Sjajno. Jer su mi vočarne nudle nisku cijenu, zločestu cijenu. Bralo nas jako puno aroniju, prodao sam im puno soka od jabuke. Vinograd samo za sebe koristim, to je malo 200 trsova. To napravim 180 litra bijeloga, 80 crnoga, to je za moje potrebe prijatelja, za ruštilj. Evo, gospodine, Stić, prošlo je i više od 50 minuta. Hvala vam, hvala vam puno na ovom inspirativnom razgovoru. Nadamo se da su e, ljudi koji rade u školama, ravnatelji, pa i učenici koji razmišljaju o upisima slušali kako bi trebala izgledati škola, kakav je pravi e, odnos prema djeci i obrazovanju. Puno vam hvala na ovom inspirativnom razgovoru i puno uspjeha vama i vašoj školi. Hvala vam. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio ravnatelj prirodoslovne škole Vladimir Prelog u Zagrebu, Zlatko Stić. Budite s nama ponovno u utorak u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!